normalno da mi Katrida jako puno znači. U prvom redu, ja sam rođen u ovom gradu, živio sam na Kantridi, od malena sam dolazio na kupanje ovdje, znači poznam svaki kamen na Kantridi. Imao sam tu čast da sam imao nekog talenta za nogomet i da sam se upisao u nogometni klub Rijeka već sa 10. godine. Znači evo, čitav život sam tu na ovoj Kantridi i zaista mi ovako kad dođem na ovo mjesto, uvijek mi nekako oko mene se neka pozitiva se rodi, tako da sam ponovno izrazito sretan što sam na ovom mjestu. Mi smo sad na Kantridi, mi smo 90% vremena trenirali tu iza gola, znači imali smo par kvadrata. Tu se nije puno mogli stvari raditi osim skočnosti, eksplozivne snage, eksplozivne brzine ili brzine. Znači na tom kratkom prostoru tu se nema šta raditi. Znači nama je terenka, pogotovo bilo je dosta vremena je kišilo. Znači mi smo odigrali jednu jesen, svaku utakmicu na kiši. I jedino se nismo mogli trenirati ni na glavnom stadionu, trenirali smo iza gola i to su bili naši uvjeti za rad. Rijetko se išlo kada na šljaku, rijetko te bi bilo dosta je bila ona neprimjerena za trening, nogometni trening napraviti. Tako da smo jako loše uvjeti imali. Danas u današnje vrijeme ne možemo te stvari komparirati. Danas je stvarno sve na jednom velikom nivou. I stvarno od kada je došao predsjednik, od kada je došao Mišković, napravio stvarno veliki klub. I ja sam rekao, ne samo rezultatski gledajući, tamo je stvarno veliko zadovoljstvo raditi. Ima čovjeka dođe igrač, da li je ne znam, bilo kojoj funkciji, se osjeća jako ugodno. Da vam budem iskren, evo vi ste me posjetili da sam bio kapetan. Ja sam bio kapetan u bivšoj Jugoslaviji, tamo negdje od 87. i kad je Armada nastala sam bio baš tu protiv Partizana. Sam bio kapetan te ekipe i već tada sam postao to. Bio sam 5 godina kapetan Rijeke i te sezone se ne sjećam, baš si možda zbog razloga što je ipak počeo rat. Znamo da je prvenstvo te godine prekinuto u 7. mjesecu. Ovdje na Kantridi su postavljeni oni puškomitraljezi za protuzračnu obranu. I onda smo mi dolazili tu na Kantridu, nismo smjeli trenirati. Više se sjećam tog razdoblja nego te prve utakmice protiv Šibenika, koje je počelo u 2. mjesecu i završilo je u 6. Znači čitavo prvenstvo se igralo subota, utorak. Znači na proljeće se odigralo čitavo prvenstvo. Ipak kao igrač je najljepši biti. Ipak kao bio sam i scout sam bio u Rijeci, bio sam sportski direktor i bio sam i trener prve ekipe. Mislim da je najljepša funkcija ipak biti igrač, bez neke odgovornosti. Baš jednostavno uživate u tome. A ovo su već ostale sve funkcije, su odgovorne, puno pritisaka sa svih strana i puno morate donesti odluku, a nažalost ne mogu se biti u onom pravcu gdje bi ostali ljudi govorili. Čitav život nikad nisam gledao da se moram prodati, da moram negdje otići. Volio sam Rijeku i htio sam ostati Rijeku. Imao sam jednu ponudu za 82. me Zvijezda htjela. Đajić mi je htio još kao mladi igrače i 87. su došli po mene tu na Kantridu. Ja sam rekao, nisam potpisao, obećao sam da ću ostati na Kantridi. Poslije one finale kupa s Hajduka, tu su me gledali i onda je Đajić došao po mene ovdje 87. da odem u Zvijezdu. Davali su mi dobra sredstva, su mi davali, ali rekao sam, obećao sam Rijeci, to je moj klub, to je moj grad, ne želim. Bilo je par prigoda za Belgiju, jedan klub za Grčku, ali kažem, to mi je nikad nije, nisam nikad razmišljao o tome na takav način kao što se danas razmišlja. Bilo je jako lijepi trenutak. Meni je bila čast i tada nije bilo ono neko razmišljanje da se čovjek mora prodati, da moramo otići van, nego zaista onaj koji igra to vrijeme za Rijeku i bilo je čast igrati za Rijeku. Istina da nije bilo ono kako što danas, da nije bilo trka za novcem, trka za nekim impresijom, nekim dokazivanjem. Kažem, skoro svaki dan je bio lijep u Rijeci. Sad naći neki trenutak kad je bio, možemo bivšoj Jugoslaviji reći, na primjer finale kupa protiv
protiv Hajduka u Beogradu, što se i dan danas priča o toj utakmici, finale kupa protiv Dinama ovdje 94. godine. Tako, bilo jako lijepi trenutak, jako lijepih utakmica, velikih utakmica. I na kraju bilo je lijepi trenutak kao kad sam bio i trener Rijeke i 2008. 2009. isto ono, kao pomoćnik, kao igrač, kao scout Rijeke. Mislim, jednostavno onaj ko radi u Rijeci, ko živi sa Rijekom, mora se osjećati i tako ponosan i mislim da je, nikad nisam te trenutke dijelio sa jednim običnim treningom, jednim treningom i jednim dolaskom na kantinu. Znači svaki dan, svaki dolazak na kantinu je bio poseban.